Užeg, čuli teze da nema zajedničke komemoracije u Jasenovcu zbog epidemiološkog okvira. Jeste li vi odbili Milanovića radi epidemiološkog okvira ili zato što nije potrebna gluma? Jučer ste rekli da je on otvorio temu životinske farme i da nema potrebe glumiti neko zajedničko. Tu postoje dva aspekta. Dakle, prvo je, postoji preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo prema organizatorima, dakle to je spomen područje Jasenovac, da se cijela komemoracija organizira sukcesivno, dakle da je izaslanstva koja inače dolazila do 9 sati nadalje, pa da sukladno tome i polaže vjenice u cvijet, što govori smatraju da primjereno, dakle to je prvo, to je temeljni okvir i tako je prema svima. Ono na što sam se ja referirao na pitanje, čini mi se vašeg kolega, u Topuskom je to bilo, a ne u Rijeci, je moj stav o tome da protokol predsjednika kontaktira protokol Vlade i protokol Hrvatskog sabora ne bi li se zajedno polagali vijenci. Na to sam ja vrlo jasno ukazao da nema nikakvog razloga za glumljenje, da će Hrvatska vlada, pa i očito Hrvatski sabor, u svom aranžmanu polagati svoje vijenci. I da nema nikakve potrebe da sada hinimo nekakvo prijateljstvo, suradnju i zajedništvo u kontekstu svega što se izgovara i što se zbiva. I za toga stoji. To je poanta, nema glumljenja, niti će ga biti u budućnosti.